Dobrodošli u Pozitivno. On jako voli crtati i ima veliku inspiraciju. Jednu lijepu i toplu priču donosi nam naša Marina Fiogabud. Za Ivana Crnoju možemo reći da je kreativan mladi umjetnik. Od malih nogu posebno ga privlači crtanje. Svaki slobodan trenutak iskoristi kako bi olovkom i bojicom ovjekovječio detalj koji je privukao njegovu pozornost. I u kući i ondje god, šta god radi, on uvijek u sobu se zatvori i on samo crta šara. Kam Ivane, pa daj više to tvoje šaranje, pusti ti mene, ja ću nešto nacrtati. I toliko smo ga niko nije, on je svoje pisao. Ivana kroz život prati i njegov suputnik, Downov sindrom. U Hrvatskoj se u prosjeku jedno od 650 novorođene djece rađa s tim sindromom, koji spriječava normalan fizički i mentalni razvoj djeteta. Ivan je najmlađe od petero djece obitelji Crnoja. Gospođa Agata tek je u 7. mjesecu trudnoće saznala da u do tada urednoj trudnoći nešto nije u redu. Doktor tamo vam, majko, vi znate da vi imate djeta bolesno u sebi. Mozak mi stao. Kako djete sam prije tjedan dana se u redu, sad šta? Vi imate djete na Downov sindrom i ja nikad nisam čula, ne znam šta je. Kako je to bolest, ne znam ništa je. Ovo mi kaže, majko, vi imate, šta ćete ili ćete, kaže, to makriti, ili ja kažem, ne, doktore moj, to će se roditi, pa daj 9 minuta, 10 sekundi, ali ja ga rađam. Mi kaže, kako ćete roditi, dijete bolesno donijeti među zdravu djecu. I ja sam rekla, gospod, daj mi snage, doktore moj, Bog dragi mi ga dao i ja ću ga roditi i to je moje, to nije tvoje i tako ostalo. Uz sve probleme koji su se jedan za drugim samo nizali, gospođa Agata sve napore uložila je u Ivana, koji je danas prekrasan mladić pun topline i ljubavi. A on tu ljubav prenosi u svoje crteže. A što si sve do sad nacrtao? Lepce, ptice, kuća, speodu. Dobro, što si mami nacrtao? Buket cvijeća. Zašto buket cvijeća? Za hrđita. A za rođendan, je li to bilo neko posebno cvijeće? Da. Koje? Trtinčice. A mama najviše voli trtinčice? Da. Ivan je završio srednju ugostiteljsku školu u Zaprešiću, smjer konobar. Njegova učiteljica stručnih predmeta, Dunja Vukelja, zapazila je poseban Ivanov talent i pružila mu podršku. Organizirali su mu i izložbu radova koju je Ivan pripremao s puno pažnje. Ona zove majko, ja ne znam šta se radi sa Ivanom, trebalo mi nešto napraviti. Ja sam rekla pedagogu da bi mogli Ivanu izložbu, ti ćeš ti to dobiti. Ja sam rekla sve što morate uvjeti vam u vaše ruke, Bog dragi, nek vam bude na pomoć. I tako su se složili na kraj godine, Ivanu napravi izložbu. A što su ti rekli prijatelji kad se vidjeli da crtaš? Da su lijepi. Da je lijepo. A što su rekli profesori? Da, lijepo. A jesu se ljutili što ti crtaš, a oni imaju nastavu? Da. Svi Ivanovi crteži mahom su veseli, vedri i optimistični. U njima se mogu prepoznati njegovi osjećaji i on ih se ne boji pokazati. Najviše voli crtati cvijeće, šumu i ptice. Tokave ruke, vene. Čije su ove ruke donje? Dolje? Marine. Čije su ove gore ruke? Isove. Isove. A zašto si baš to nacrtao? Što te je navelo na to? Jesi kad si krenuo ovo crtati, si znao što ćeš nacrtati? Da. Gdje si to vidio? U knjigi. Kojoj knjizi? Svetoj. Kako bi mu pomogli, na poticaj učiteljice, radovi su otisnuti na majice i torbe. Tako je Ivan zaradio i prvi honorar. Pozdravljam sve majke, roditelje, sve koji imaju djecu sa poteškoćama. Da se ne boji. Je žrtva, je, ali milost na kraju dojde, sve, ne treba se bojati. Treba biti tu za njih, treba im dati ljubavi. Treba im ići noko koliko oni mogu. Ne nametati ništa, nego oni sve iz srca daju sami. Ivan u sebi nosi posebno ljubav i za braću i sestre. I on je nas sviju promijenio.
Predan svojem novom crtežu kaže nam da ga crtanje opušta, a njegovi radovi razvesele sve iz njegove okoline. Zato će se, priznaje samozatajno, nastaviti baviti crtanjem. Evo jedne inspirativne priče o anđelima, a sve će nam pojasniti naš splitski novinar Branko Dobrota. U svome poslovnom životu Jelena Stupalo, direktorica je turističke zajednice grada Solina, privatno je majka i supruga, a privatno je k tome i spisateljica. Kako nastaju i zašto nastaju vaša djela? Pa evo, moja djela su nekako krenula, mada sam ja to počela pisati kao i djevojka i kao malena sam voljela zaista i recitirati, i pisati i glumiti, ali zapravo smrću moje djevojčice Laure koja je preminula zloćudne bolesti prije 9 godina i tada sam inspirirana evo njezinom smrću napisala svoj autobiografski roman Laura koji je jedno vjersko svjedočanstvo o tome kako je uz Boga sve moguće pa i preživjeti smrt djeteta, a onda sam nekako nakon toga je uslijedila slikovnica Moj anđeo čuvar, gdje poučavam djecu kako, o tome što je 7 smrtnih grijeha i kako ih anđeo čuvar zapravo čuva na njihovom putu i prati i usmjerava. A posljednja slikovnica se naziva Moja seka je anđeo. Ona je nastala kao rezultat pitanja moje druge kćerkice Lorene koja sad ima 7 godina i koja me neprestano ispitivala o svojoj pokojnoj sestri Lauri, zašto ona umrla, kako se postaje anđeo, kako to izgleda u raju, i tako sam bila inspirirana da napišem upravo za onu djecu koja se izgubila braću ili sestre ovakvu jednu priču koja je duhovne tematike, koja pokazuje da je isto tako uz Boga sve moguće, da zapravo djeca postaju anđeli kao Božji čuvari i zapravo usmjerava djecu da na jedan prihvatljiv način zapravo se nose sa gubitkom, jer to je tema koja se često izbjegava i o kojoj malo pričamo s djecom, a zapravo je sastavni dio naših života. Kako se odražava vaša priča u slici, odnosno u tekstu, na najmlađe čitatelje, kakve su njihove reakcije? Pa reakcije na priču evo koju sam promovirala i prezentirala kako i najbližima tako i u osnovnim školama su odlične, posebno na Moj anđeo čuvar gdje oni zapravo se prepoznaju u tim grijesima poput ljenosti, srditosti kad se ljute bez razloga, kad ne žele podijeliti bombone s prijateljima, dakle da ja sam im to nekako prezentirala na djeci prihvatljiv način. Ova priča Moja seka je anđeo je ponešto zahtjevnija, nju prije nego što sam ju uopće dala nakladniku u ruke sam poslala tugujućim roditeljima iz udruge Krijesnica, čiji sam također bila član, da evo da vidim njihove reakcije, kako će to zapravo, kako će oni na to reagirati, i oni su dobro reagirali, tako da je zapravo zaista to polučilo dobar uspjeh. Pitanje za kraj, kad stignete pisati? Pa evo, stignem pisati u nekakvim kasnim večernjim satima ili kad je malena zauzeta, inače pišem i ljubavne romane za ove naše časopise, tako da evo uvijek nađe neki moment za sebe. Jelena, hvala vam lijepo. Hvala vam. Poštovani gledatelji, srdačno vas pozdravljamo iz središta Solina. Naš gost je znanstvenik i pročelnik Centra za proučavanje odnosa znanosti i religije Petar Mitrikeski. Kada je centar osnovan i zašto? Evo, dobar dan, najprije zahvaljujem što ste me pozvali. Dakle, centar je formiran u lipnju 2021. godine, evo podstojimo otprilike nešto malo više od godinu dana. Radi se o podružnici Fakulteta filozofije i religijskih znanosti, što je sastavnica Sveučilišta u Zagrebu. Radi se o akademskoj platformi koja se bavi proučavanjem složenih odnosa između znanosti s jedne strane i religije s druge strane. Dakle, ono što centar je, je platforma za akademski dijalog između razuma i vjere. Dakle, centar nije ekumenska inicijativa i ne radi se o kršćanskom aktivizmu, isključivo akademska platforma. Recite mi nešto o načinu rada centra. Funkcioniramo na osnovu dva temeljna dokumenta. Jedan koji je prihvatilo vijeće fakulteta, to je poslovnik centra i oni su javni dokumenti, mogu se vidjeti na stranicama fakulteta. I drugi je pravilnik o radu centra koji je sam centar nakon svojeg osnutka usvojio. Ono gdje način na koji mehanizam centra na koji djelujemo, zanemarit ćemo sad tijela centra, imamo tri platforme. Prva je posvećena znanstvenom istraživanju odnosa znanosti i religije, to je dakle istraživačka platforma. Druga platforma je cilja ka cjeloživotnom obrazovanju.
Dakle, to je nešto što bi se moglo reći stručno naučavateljska platforma, gdje mi zapravo javnosti, bez obzira da li je akademskog predznaka ili nije, možemo ponuditi cjeloživotno obrazovanje kroz naše akademske tečajevi. I treća je terenska platforma gdje želimo angažirati kršćane u akademiji potpuno neobvezno ako se žele na bilo koji način informirati o odnosu znanosti i religije. Mi možemo ponuditi naše predavače i tako, ili čak ljude po vjernike, po župama, ako se žele informirati o modernim dosezima, trendovima znanosti, mi im također možemo ponuditi naše predavače. To su te tri modaliteta na osnovu kojih radimo. Koje su glavne aktivnosti Centra za proučavanje odnosa znanosti i religije? Trenutačno smo fokusirani na javnu djelatnost u smislu prezentiranja predavanja u akademskom formatu. Međutim, ono što slijedi je istraživačka djelatnost za koju se treba zapravo pripremiti teren. Suradnju imamo i sa sličnim organizacijama izvan Hrvatske. I ono na što zapravo sada na neki način se fokusiramo je konferencija koja bi bila međunarodnog karaktera i stvari, dogovorene su stvari već, ali neću još otkrivati detalje, možemo napraviti neku sljedeću emisiju o tome. Dakle, to je ono, uglavnom smo fokusirani trenutno na akademsku aktivnost koju možemo slobodno staviti u sferu razgovora o znanosti. Dakle, to su predavanja stručnjaka koji organizira centar, na koji dolaze i naši članovi, dolaze i ljudi iz akademije, svejedno. I okrugle stolove, tribine, razgovore o aktualnim temama tipa čovjek u modernom društvu, sukob između znanosti i religije kroz moderne formate i tako. Tko su članovi centra? Trenutačno se radi o pripadnicima akademske zajednice iz Hrvatske. Dakle, ne mora nužno biti povezano sa nekakvim posjedovanjem nekakvih titula ili nešto. Radi se o ljudima koji jesu zainteresirani da ovo područje koje je filozofsko područje promatraju kroz akademsku dioptriju. Znači, ima ih, dakle, nismo ograničeni samo na filozofe, ima tu prirodoslovaca, ima tu ljudi koji dolaze iz tehničko-tehnološkog područja, ima tu društvenjake, ima filozofe, humaniste i tako. Evo, i naravno imamo, što je jako zanimljivo, imamo ljude koji dolaze iz čiste kulture, ljudi koji su izvan akademije, recimo ljudi iz kazališta i tako, koji su posvećeni zapravo kulturi. Jel? Smatramo da taj suodnos nekako znanosti i religije se proteže, prožima kroz cijelo društvo. Nije samo fiksirano na akademiju, ali akademija je naravno ono pravo mjesto gdje mi možemo to akademski proučavati. Jer ovo je klasična filozofska rasprava koja zapravo sučeljava s jedne strane razum, prirodoslovlje. Tu možemo ono automatski dodati društvenjake i filozofe, i s druge strane suprotstavlja ono što spada u čistu vjeru, tajstvo koje proizlazi ne nužno samo iz dogmatike, crkvene dogmatike, nego iz osjećaja, življenja vjere. Mnogi kažu kako se znanost i religija nadopunjuju, neki kažu da religiju treba maknuti od znanosti. Što vi mislite? Da, to, kažem, u filozofskom pejzažu ima različitih mislitelja, od ovih koji jednostavno se ne slažu s tim da ima ičega sličnog, ičega dodirujućeg između razuma i vjere, i ovi koji zapravo to podrazumijevaju kao jednostavno samo razumljivu realnost. Ja sam profesionalni znanstvenik i mene zanima tu diskurs koji je akademskog predznaka. Ne zanimaju me pogledi koji su zapravo čista uvjerenja i koja proizlazi iz samo svjetonazora. Ja se ne slažem temeljno, i to je opće poznato u javnosti, tako i djelujem, da razum i vjera nemaju što reći jedno drugome. Potpuno suprotno. Zašto? Zato je se radi o filozofskoj raspravi, gdje vi zapravo suprotstavljate ono što je znanost, a znanost je po definiciji skepsa. A zašto je skepsa? Zato je, ako vi krenete vjerovati u znanost na način kako mi vjerujemo, koji smo vjerni u Boga, onda prelazite u idolopoklonstvo. I to automatski postaje ideologija ili nešto što možemo nazvati sekularna religija. To je, recimo, nešto što danas karakterizira scijentologija i scijentizam. S druge strane, tamo gdje ne smijete napraviti elementarnu pogrešku amatera, je da zanemarujete dosege i moći znanstvene metode. Znanstvena metoda je najbolji način za proučavanje ovoga svijeta, bez obzira da li mi vjerujemo da li je svijet stvoren ili je nastao pukom slučajnošću. Znači, povjerenje u znanstvenu metodu,
je presudno za znanstvenika. S druge strane imate otajstvo vjere koje se tiče osobe koja živi vjeru. Ona čak ne mora znati teološke postavke oko toga ako nije dovoljno obrazovana ili ako se ne zanima, ali ako se drži sakramentalnog života, liturgijskog života, njena vjera prolazi, da se tako izrazimo ovdje pejorativno, kroz srce i on ju osjeća na način koji se može nazvati zor. Dakle, to nije racio. Racionalni diskurs, točka A ide u točku B pa dobije se točka C, nego to je zor, izravno gledanje u nešto što je otajstveno, što se ne mora nužno objasniti samim racionalnim diskursom. Za to je potrebno ono što su Grci nazivali nus ili um. I to je spoj između otajstva vjere i racionalnosti razuma. Taj um, to je karakteristika isključivo ljudskih bića na ovom planetu, nam omogućava da kršćani bi rekli čisto duhovno srce, nam omogućava da mi zapravo taj diskurs vodimo na mekan način gdje se ne omogućavaju, izbjegavaju sukobi. Kad to spustimo na razinu filozofije, to može biti različiti poglede, oni su sasvim legitimni. To je čista akademska rasprava, filozofska rasprava u kojoj vi možete imati potpuno suprotno stajalište. Ne, nije spojivo razum s vjerom, je spojivo je. I ta rasprava, dok se održava u akademskom formatu, to je ono što centar radi, to je ono što je prihvatljivo. Ovo ostalo ostavljam pojedincima na njihove osobne razine. Predajete na više fakulteta, uglavnom kolegije iz područja genetike. Zanima me, ima li neke razlike između današnjih studenata i studenata prije 20-30 godina? Pa ja bih primijetio jednu razliku. A to imam osjećaj nekako da više danas moderni mladi ljudi koji su puno agilni i puno drugačije općenito trendovi u društvu, ali nekako imam osjećaj da naginju više ka iskustvu umjesto ka znanju. A znanje je temelj svega. Iskustvo ćete dobiti svakako s godinama. A znanje vam je temelj svega. A da li je to trend modernog, brzog načina življenja, to sad ne mogu reći. Ovo što ste rekli na više fakulteta, ja sam rezident, dakle, na Fakultetu filozofije i religijskih znanosti, gdje uglavnom se držim kolegija koji pokrivaju odnos znanosti i vjere i filozofiju i biologije. Dok na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu antropolozima i psiholozima predajem genetiku, što mi je temeljna naobrazba. Ja sam genetičar, završio sam i magistrirao, doktorirao PMF, molekularnu biologiju. Bavim se cijeli život genetikom, dakle ja nisam trenirani filozof, već sam prirodoslovac. Razliku koju da li vidim između grupacije ovih ljudi, to je sad možda malčice teško za reći, jer jedni drugi jesu u području humanizma. E sad, s druge strane dolaze moji kolege s PMF-a koji su u području prirodoslovlja i tu se vidi razlike u njihovim fokusima. Filozofija po definiciji šira od prirodoslovlja. Zašto? Zato je automatski cilja na odgovor na pitanje zašto, a to je temeljno pitanje, najvažnije pitanje. Dok se prirodoslovlje, da se tako izrazim, drži sigurnije grane i pokušava odgovoriti na pitanja što i kako, koja su kudi kamo lakša pitanja od pitanja zašto. Ovim mojima prirodoslovlja vjerojatno će zanemarivati tu širu mogućnost sagledavanja odgovora zašto, dakle pitanje smisla, a ovi će zazirati od nakupljanja čim više i više količine znanja da bi uopće mogli promatrati što i kako. To je moguće jedna od tih, ali to je sad tako. Po mom mišljenju trebalo bi filozofiju nuditi na svim fakultetima na početnoj godini. Vi ste genetičar koji se bavi filozofijom, kako to spajate? To je stanje, to je realno što govorim, to je stanje mog uma. To te od uvijek sam šire htio gledati stvari, ali ni u kom slučaju nisam htio zanemariti tkivo, ono znanje, znači detalje, genetika, kako mehanizmi idu. A drugo je onda pitanje zašto je to tako. I onda to automatski nas vodi u ovu platformu koja nudi još širi diskurs, odnos, dakle, otajstva i čistog razuma. Vi ste vjernik, pripadate Makedonskoj pravoslavnoj crkvi, ali ste podđakon u Bugarskoj pravoslavnoj crkvi. Pa objasnite. Pa to je čista slučajnost. Zato Bugarska pravoslavna crkva je dosta mali broj vjernika i onda je biskup u jednom trenutku da bi pojačao pastoralni život crkve. Ja sam stalno u crkvi, dosta pomažem svećenicima. Onda je pitao pa da li bi vi htjeli postati podžakon. Inače, radi se o laičkom činu, da bi netko ne pomislio da sam u kleričkom činu. To je laički čin. U istočnoj crkvi tamo se to naziva i podžakon. Zapravo, znači, to je onaj sluga koji
pomaže svećeniku kroz liturgije i tako. Tako da, evo, na taj način se, po mom mišljenju, možda pojačala malo pastoralna djelatnost u Bugarskoj crkvi, ali ja sam rođen u Makedoniji, prirodno pripadam Makedonskoj pravoslavnoj crkvi, ja sam kršten u Makedonskoj crkvi. Premda to treba znati za gledatelje, nema tu nekakve razlike. Istočna crkva je također univerzalna, drugo je što je podijeljena pomjesno po episkopatima koji nemaju zajedničkog poglavara. Kako vjera može pomoći u svakodnevnom životu i radu? Može poprilično to, znači ovo pitanje je istovremeno na neki način i baš cilja osobno i na neki način općenito. Osobno, sasvim sigurno puno, to je iskustvo koje mogu govoriti, to je čisto potpuno iskreno svjedočenje, niti tu sada stavljam nekakvu masku, ne znam, da bi se pravio, ne znam, koliko snažan u vjeri. Ne, nego to je zapravo, opet se radi o tajstvu koje je jako možda teško prenosivo kroz racionalan govor. Ono što je za to neophodno i apsolutno potrebno je liturgijski i sakramentalni kontinuitet. Vi čim imate sakramentalni kontinuitet, vjera vam postaje način života. I sad će možda netko reći koji nema takvog iskustva, pa dobro, jel te to izvlači iz svijeta u kojoj živiš? Pa ne, zašto bi me izvlačilo? Mi jesmo u svijetu, ne moramo nužno biti iz svijeta, ali smo u svijetu. To je ideja, mi moramo živjeti našu vjeru tu u svijetu. A sad općenito, pa neka dođu, neka probaju. Što imaju izgubiti? Imate liturgijsko iskustvo, imate sakramentalno iskustvo, pa ćete vidjeti. Vidjet ćete da li možete svoje osobne dileme negdje razriješiti, da li možda pa imam ovu želju, pa imam onu želju, pa živi trenutak. To mislim, to svako će odgovoriti drugačije na to. Hvala vam na ovom razgovoru i želim vam puno uspjeha u daljem radu. Zahvaljujem vama da ste me pozvali. Zahvalio bih vodstvu fakulteta koji su providnošću jednostavno ovaj centar omogućili. Autohtonih Hrvata ima i izvan matične domovine Hrvatske. Većina njih ima svoje narodne nošnje, pa tako i Janjevci. Naš kolega Božo Vodopija posjetio je najstariju hrvatsku dijasporu i donio ovu priču. Do početka domovinskog rata u Hrvatskoj na Kosovu je u Janjevu i Letničkom kraju živjelo oko 10.000 Hrvata. Većina ih je zbog ratne drame na Kosovu morala iseliti u Hrvatsku, pa su od najstarije hrvatske dijaspore u tom kraju ostali ostaci ostataka. Tek njih oko 150. Ipak, svi oni zdušno čuvaju bogatu tradiciju, okupljajući se u župnoj crkvi u svog nebeskog zaštitnika svetoga Nikolu, te prvoga proglašenog janjevačkog blaženika, fra Serafina Glasnovića Kodića. Uz posao učiteljice u osnovnoj školi u Janjevu, bavim se još nečim dodatno, to je da sam i član u opštini Lipljan za hrvatsku manjinu na Kosovo. Na taj način želim da doprinesem nešto više da za svoj narod koji je ovdje ostao. Ana se dokazala i u zaštiti tradicionalne ženske janjevačke narodne nošnje kad je na reviji tradicijske odjeće i izboru najljepše Hrvatice u narodnoj nošnji izvan Hrvatske prikupila najviše glasova u izboru za najfotogeničniju djevojku. A šira hrvatska javnost žensku je janjevačku nošnju upoznala prvi put 1972. kad su Janjevci u velikom broju hodočastili u Dubrovnik na proslavu 1000. godišnjice feste Svetog Vlaha. Za razliku od muške nošnje, ženska nošnja, evo kao što vidite na meni, je ipak sačuvana. To je dakle stara nošnja 300 godina i veoma je specifična jer su svi dijelovi posebno ručno rađeni. Naprimjer, ovaj dio nošnje bošća je baš od moje bake, pokojne bake, koja je sve ručno to sama radila. Svi detalji su posebni na ovoj nošnji, počevši od čarape koje su zaista stare, sa puno detalja, ukrasa, zatim papuče, dimije. To je interesantna priča jer dimije svi znamo da dolaze iz islama, od Turaka, međutim mi smo to uzeli za vrijeme Turaka kako bi se naše bake sačuvale, kako bi vjeru sačuvale. Čula sam jedanput od profesora na fakultetu da mi je rekao da su dimije u Hrvata kao katakombe. Za razliku od turskih dimija, naše bake su to šile tako što su na dimijama još dodali nogavice
također ručno rađene sa puno ukrasa. Gornji dio nošnje, jelek i košulja, je poveznica da smo mi ipak iz Dubrovnika, stari preci Dubrovnika, tako da je to jedino što nam je ostalo. Na meni je nakit, također od moje pokojne bake, i na kraju dolazi kruna na glavi koja je također ručno rađena sa puno detalja, sa trakom. Uz očuvanje tradicije, Janjevci od kosovskih vlasti očekuju konačno priznanje statusa, zaštitu nacionalnih i vjerskih prava, te često ugroženog privatnog vlasništva. Sada ćemo vidjeti kako se umjetnički izražavaju bunjevačke Hrvatice. Odlazimo u Suboticu, a tamo nas vodi naš Josip Stantić. Slama je na sjeveru Bačke više od običnog poljoprivrednog nus proizvoda. Vješte mjesne bunjevačke Hrvatice oko toga su materijala razvijele novu naivnu umjetnost. A subotička modna kreatorica Marija Šabić otišla je korak dalje. Mislim da bi se, da se slama može fantastično koristiti umjesto čipke, umjesto bisera, umjesto kristala. Eto, ja smatram da je slama ne otpadak, nego jedan fantastičan materijal. Iz te ideje nastao je niz kreacija koje naša sugovornica ponosno pokazuje u svojemu salonu Fara u središtu Subotice. Tako je prije 30 godina jedna od kreativnih ideja bila utkati elemente tradicije zajednice kojoj pripada u svoje suvremene modne kreacije. Slama je strašno inspirativna i ne znam, za mene je to bio stvarno baš jedan onako zadatak koji sam sa zadovoljstvom uradila, razmišljala o njemu, pronalazila neka rješenja na koji način možemo to da predstavimo i da uradimo i da to stvarno bude jedan ekskluzivan dodatak nekoj visokoj modi. I ne znam, eto, ovo je jedan dio recimo tih slamarskih radova, to je uradila naša odlična slamarka Marija Rukavina. Ja se stvarno zahvaljujem na ovog puta na suradnji, tako da sam ja prvi put slamu koristila kada smo slali Miss Srbije na izbor za Miss Universe Sanju Papić. Ona je tada postala druga pratilja izbora Miss Universe u Panami i ona je umjesto čipke, štrasa, bisera imala fantastične neke bisuljke od slame. Inspiraciju i motive za svoje kreacije, koje imaju elemente bunjevačke tradicije, Marija Šabić pronašla je u žetvenim svečanostima bunjevačkih Hrvata, Dužijanci. Dužijance je jedan fantastičan običaj. Dužijance je, ako ćemo istorijski gledati, novije karaktera. Ona se nadogradila na bitisanje Hrvata koji se nalaze ovdje na severu Bačke. Ona je postala, mogu da kažem, zadnjih godina je postala jedna velika modna revija na otvorenom. Taj običaj i elegancija bunjevačke narodne nošnje nagrađeni su zahvaljujući Mariji Šabić u rujnu 2022. priznanjem čuvari kulturnog nasljeđa Srbije. U udruzi koju organizira Dužijancu smatraju da je taj događaj pridonio popularizaciji i vidljivosti kulture bunjevačkih Hrvata. Marija Šabić, naša svjetski poznata modna kreatorica, je uvijek bila na neki način dio Dužijance i zahvaljujući tom njenom angažiranošću na polju mode je i naša bunjevačka nošnja došla na red da dobije nagradu, jednu prestižnu nagradu u Republici Srbiji kao čuvari nasljeđa. Marija Šabić bila je službena dizajnerica izbora Miss Europe, izbora Miss Jugoslavije, Miss Srbije, proglašena je za najženu 21. stoljeća i damu regije u području mode. Uspješna je poduzetnica, ponosna majka i baka te aktivna vjernica. Poštovani gledatelji, evo jedne misli iz knjige Pape Franje Želim ti dobar život. Bog ti kaže, hrabro, s tobom sam, a vi dalje budite uz nas. Potražite nas na društvenim mrežama i platformi HRTi. Pišite nam na adresu pozitivno@hrt.hr. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.